Jesi li se ikada zapitao zašto si se jutros probudio? Zašto tvoje srce još uvijek kuca? Zašto još uvijek imaš vremena da nešto promijeniš? Možda zato što ti Bog upravo sada daje još jednu priliku. Priliku da izgovoriš molitvu koju odgađaš. Priliku da ostaviš grijeh koji te guši. Priliku da se vratiš putem kojim si nekad hodio. Jer dok god imaš novi dan, imaš i novu šansu. Nemoj čekati savršeni trenutak. Možda je ovaj trenutak, baš upravo sada, ono što si čekao cijelo vrijeme. A možda ovaj video nisi pogledao slučajno. Možda je on podsjetnik da se vratiš prije nego što bude kasno. Još uvijek imaš priliku. Iskoristi je.